Pozdrav prijatelji, danas ćete vidjeti kako napraviti jedan zanimljivi desert u čaši zvan tiramisu. Za početak napravimo kavu, znači 1 litra napravljene kave. Nakon toga 3 jaja kompletna stavljamo u čistu zdjelu. Dodajemo 4 žlice šećera i sve dobro izmiješamo dok jaja ne postanu blijedo žute boje. Nakon toga tu istu smijesu od jaja stavljamo kuhati na pari. Kuhamo barem jedno 15-20 minuta dok se smjesa malo ne zgusne. U čistu zdjelu stavljamo 250 ml vrhnja za šlag. U drugu čistu zdjelu stavljamo 250 g mascarpone sira. Dodajemo 1 vanilin šećer. Sve dobro izmiješamo. U mascarpone sir dodajemo kremu od jaja. Miksamo. Nakon toga u kremu dodajemo izmiksan šlag. Sve dobro izmiješamo. U kavu možete po želji dodati 2 žlice ruma. Nakon toga slijedi slaganje. Na dno čaše prvo stavimo piškote koji su prethodno natopljeni u kavu. Nakon toga stavimo sloj kreme. Pa ponovno red piškoti natopljenih u kavu. Opet malo kremice. Piškot za dekoraciju na vrhu. I malo posipate sa kakaom. I to je to. Nadam se da vam se recept svidio. Ako vam se svidio, možete me besplatno zapratiti. I nadam se da ćete uživati u receptu. Vrlo je ukusan i sočan. Dobar tek!